Dobar večer, počinje Dnevnik N1. Vlada predstavila mjere, trgovcima idu inspekcije, poreznici. Obvezuju se svi poslovni subjekti i drugi koji su povisili cijene roba i usluga da revidiraju cijene sukladno zakonu i to na način da najviše cijene budu određene na dan 31.12. Za one koji to ne učine, premijer poručuje. To je neopravdano, dakle čisto profiterstvo, to je lov u mutnome pojedinih poslovnih subjekata i mi ćemo se tome snažno usprotiviti mjerama vlade u narednom razdoblju. Dakako, odmah su uslijedile reakcije. Tek će se utvrditi da trgovci nisu prevaranti ni lopovi. I vlada, a i oni koji svi od nas primaju one plaću, imaju načina da dovedu to redu i nek naprave red. Mi mali obrtnici, vjerujte mi, želimo red, jer što budemo bolji i uredniji, to ćemo moći bolje i financirati, plaćati. Vaša plaća nije narasla, nije ni moja. O tome se radi. I neće ni narasti ako vi budete bez pare, nećete moći koristiti moje usluge. U Vatikanu pokopan papa emeritus Benedikt XVI, ispratile ga tisuće vjernika i svećenika. Policija objavila stravične detalje o ubojstvu djeteta i ozljeđivanju majke. Ubojica se nakon zločina bacio pod kamion. Još jedan slučaj obiteljskog nasilja u Hrvatskoj u kojemu su žrtve dijete i žena. Gripa, posjetili smo hitan prijem KBC-a Zagreb gdje dnevno zaprime i do 500 pacijenata. Do 1.1. 4130 prijavljenih slučajeva, 9 ljudi na respiratoru, epidemiolozi pozivaju na cijepljenje. Zadužuju se inspektorat, porezne, carine, ministarstva, HNB da bez odgode u okviru svoje nadležnosti provedu pojačani nadzor subjekata, izgovorio je na sjednici vlade ministar Davor Filipović. Dodao je da će ministarstvo gospodarstva pratiti cijene i ljudima ponuditi usporedbu cijena kod raznih subjekata. A premijer otišao korak dalje i zaprijetio lovcima u mutnom. Ivan Hrstić. Vlada uzvraća udarac od svih koji su neopravdano pri konverziji u eure usput podigli cijene, zahtjeva da zavrte zemlju natrag na datum 31.12.2022. Ili to što ja sada govorim znaju već svi, zna porezna uprava, zna carinska uprava, zna inspektorat, znaju ministarstva i sve njihove službe, da će se na teren kako bi ispravili ovo što nam neodgovorni pojedinci čine bez ikakvog razloga. Dizati cijene, baciti sjenu na uvođenje eura i plus pridonijeti inflaciji, to je nepoštena praksa. To neće ići. To neće ići. No zašto samo zaključak vlade, a ne uredba ili zakon? A ne obvezuje sam po sebi, formalno pravno. Ja mislim da zaključak vlade itekako obvezuje svakog poduzetnika, svaki poslovni subjekt. Ne vjerujem da je bilo kojem poduzetniku u interesu da mu porezna uprava ne izlazi iz njegovih prostorija ili državni inspektorat. Osvijestimo se svi, građani su na prvom mjestu, zaštita standarda naših građana. Ima li vlada zakonsku osnovu, pitanje je sad. Članak 6. i 8. zakona o uvođenju eura eksplicitno zabranjuje neopravdano povećanje cijena. Zabranjeno je, doslovce svima, pri uvođenju eura povećati cijenu robe ili usluge prema potrošačima bez opravdanog razloga. No što je pak definicija opravdanog? Svakako ne želja za povećanjem profita ili neki drugi iz Ferengijevskih pravila akvizicija. Onaj koji ostane uporan, ne spusti cijene te odluči ući u bitku s inspekcijom, morat će dokazati da su mu u tom razdoblju proporcionalno toliko porasli troškovi poslovanja. Mogu li ih ponovno povećati recimo 16. siječnja? Ne mogu, ovaj će zaključak biti na snazi dok god nadležna državna tijela obavljaju svoj posao, obavljaju inspekcije i dok god građani šalju različite prigovore i gdje god građani sugeriraju da stvari nisu u redu. Znači de facto su cijene zamrznute za to razdoblje? Za razdoblje dok traje pojačani nadzor, dok svi se inspekcijski nadzori ne završe. No što ako neko ipak odbije? Možda neće dobiti konsku glavu u krevet, ali će mu zakucati inspektori u zvuke Beethovenove pete. Uslužne djelatnosti tipa frizera, pedikera i slično, su vam otišle od 10 do 80% pojedine cijene gore. A inače zakon o zaštiti potrošača je rekao da su to kazne do 26.540 eura ili do 200.000 kuna
za pravne osobe. Iz oporbe su jučer tvrdili vlada prijeti praznom puškom. No ako je ova prijetnja stvarna, ovo nije puška, već višecevni bacač raketa. Naravno i u njemu može biti čorak. Pa jedino što je vlada donijela u pripremi za prelazak na euro je etički kodeks prilikom zaokruživanja cijena. A ne možete nekog kažnjavati, barem ne u pravnom sustavu Hrvatske, za nepoštivanje etičkog kodeksa. Dakle, ja stvarno ne znam što vlada misli napraviti, jer zakonske uporište za tako nešto nema. Moj je dojam da vlada samo želi odati dojam da nešto radi i da štiti građane, a zapravo ne radi ništa. Blefiraju li doista Plenković i Filipović nadajući se da će većina namah popustiti ili su spremni na bitku do kraja? Oni koji su mislili da će to proći, da niko neće ništa napraviti, to se neće dogoditi. Država će djelovati. Baš prema svima neće sigurno uspjeti. To 100%. Kazna može biti i da će plaćati tržišnu cijenu električne energije i plina. No još zakon o iznimnim mjerama kontrole cijena od 2001. propisuje kazne od 5 do 20-rostrukog iznosa nepripadajuće zarade, a odgovornoj osobi kaznu od 3 do 15 tisuća kuna. Nekom, na primjer, frizeraju koje je cijene naprasno drsko povećao 40%, to bi mogao biti smrtni udarac. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Gošća dnevnika je Vedrana Filipović-Grčić, pomoćnica glavnog državnog inspektora. Želim vam dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer. Evo, već ste pokrenuli niz nadzora od prvog dana od kada je krenuo. Pripremali ste se za euro posebno. Možemo li znati koliko je nadzora obavljeno sveukupno? Pa ovako, mi smo znači krenuli sa nadzorom zakona o euro od prvog dana obveze dvojnog isticanja cijena, tako da su ti nadzori u tom dijelu dvojnog isticanja cijena trajali kontinuirano. I tu je obavljeno preko 8000 nadzora u kojima je utvrđeno 1744 povrede. Nastavno na taj dio i kada smo odradili taj dio, vama za informaciju, na početku preko 50 i nešto posto poslovnih subjekata na koje se primjenjuje obveza dvojnog isticanja nije imalo istaknuto dvojne cijene. Dok smo znači taj dio sredili, doveli situaciju kako treba, jer smo tu preko i 150 prijava potrošača zaprimili u tom dijelu. Prvog dana nove godine, nažalost, jel tako, smo nakon prvog dana i službenog uvođenja eura kao naše valute, kao službene valute, naš prvi radni dan, započeo vam je sa informacijom sa značajnim porastom broja prijava potrošača. Gdje je najviše nepravilnosti zabilježeno? Je li to trgovina ili su to ugostiteljske usluge? Čuli smo da je u trgovini jako puno proizvoda, dakle od pekarskih, piva, maslaca, kiselog vrhnja, toaletnog papira, zabilježeno povećanje cijena, a kod uslužnih djelatnosti da idu čak i do 80% neki poslovni subjekti. Da, upravo to što ste rekli, znači prijave su zaprimljene, prijave su odrađene, no naši redovni nadzori pokazali su da u sektoru trgovine je došlo do porasta cijena negdje od 3 do 19%, dok je u sektoru uslužnih djelatnosti, tu moramo istaknuti najvećim dijelom na usluge frizerske usluge, usluge njege ljepote tijela i druge usluge, uključujući usluge javnog parkiranja, došlo do značajnog porasta cijena i to porasta cijena neposredno dan ili dva prije uvođenja eura u odnosu na znači razdoblje od 2. do 4. siječnja. I tu je taj porast cijena osjetan. Znači naši preliminarni podaci obavljeni inspekcijskih nadzora pokazuju da se porast kreće čak do 80% pojedinih usluga. Dobro, kako pravdaju, recimo, kada inspektor dođe, kako pravdaju povećanje od toliko posto? Dakle, 80% je gotovo 100% povećanje cijena za istu uslugu koju smo imali do prije samo nekoliko dana. Pa moramo priznati da u tom dijelu pravdanja pružatelja usluga nisu toliko vješta. Ja bih htjela samo istaknuti da upravo to dvojno isticanje cijena je trebalo služiti za, ili tako, za 1. siječnja promjenu, ili tako. Idemo od kune ili tako uz ona pravila preračunavanja na euro. Međutim, dogodilo se do toga da je došlo do značajnog ili osjetnog porasta. S tim da bi ovdje naglasile da je taj porast isto tako zabilježen od strane turističke inspekcije u području ugostiteljstva. U području ugostiteljstva smo utvrdili od 150 i nešto nadzora, čak 52 slučajeva povećanja cijena. S tim da u ugostiteljstvu taj postotak povećanja se kreće od 1 do 10%, znači nešto niže u odnosu na trgovinu.
Pravdanje su općenita sa porastom cijena energenata, sa porastom drugih troškova, no međutim postavlja se pitanje koji je to trošak utjecao toliko u razdoblju od zadnjih tjedan, je li tako, nove godine i neposredno nakon godine, koji su to troškovi bili takvi da je došlo do tolikog porasta cijene, da pače, kao što kažete, cijena energenata je išla dolje. S druge strane, mi pratimo cijene dugo, dijelu ovih cijena koje su zamrznute odlukom vlade i upravo i kod ovih 9 prehrambenih proizvoda je pokazao da ima prostora za pad cijena. Primjerice, ako su pojedini artikli iz tog područja pali, evo ja ću navesti brašno, gdje vi danas možete naći u pojedinim trgovačkim centrima, iako je zajamčena cijena 5,90, najviša cijena, pardon, 5,99, naći ćete brašno i za 2 kg ispod 9 kuna. Pa se postavlja pitanje zašto smo toliko pritužbi dobili na pekarske proizvode. Uh-huh. Znate, u sve te mjere koje su poduzete. Eto, to su samo neki od primjera. Ovo što su danas spomenuli i ministar gospodarstva i premijer, kako sada kazniti one koji krše zakon, koji su zapravo podigli cijene, krše li i zakon i koji zakon krše? Ovako, svi oni koji su neopravdano podigli cijene, a upravo danas zaključkom vlade je definirano, je li tako, odnosno obveza svih poslovnih subjekata na koje se odnosi predmetni zaključak, da korigiraju svoje cijene na dan 31. prosinca 2022. godine. Znači, ukoliko se utvrdi da je došlo u međuvremenu zbog, kako kažu, takozvanog zaokruživanja, ja bih rekla povećanja cijena, tada u takvim situacijama radi se o nepoštenoj poslovnoj praksi svih tih poslovnih subjekata. Postupanje se temelji na Zakonu zaštite potrošača i takvo postupanje, odnosno te mjere, mi konzumiramo upravo u svim onim slučajevima kada poslovni subjekti primjenjuju cijene više od onih koje su limitirane. Dakle, po tom zakonu mogu biti kažnjeni? Mogu biti kažnjeni. Kolika su te kazne? Kazne su vam, maksimalna kazna je do 26.450 eura. Da, sad recimo kad uzmemo jedan frizerski salon, to je dakle možda nekom i godišnja zarada kada bismo oduzeli samo za, recimo, plaću frizerke. Što se tiče fizičke osobe obrtnika, kazne su značajno niže. Prema tome ovdje govorimo o maksimalnoj kazni koja je propisana od 26.450 eura. Mm-hmm. Još jedna zanimljiva priča je, a zanima vjerojatno javnost, koliko ste prijava dobili po principu tajnih kupaca? Pa mislite na projekt tajnih kupci? Tako je. Pa tu moram napomenuti da taj projekt je dan od strane resornog ministarstva, mislim 5 udrugama koje su dobili taj projekt i tu bi se usudila reći da je čak bilo povika na državni inspektorat da mora biti promptan i da mora reagirati promptno na prijave udruga. Mi smo još i prije neposredno prije obveze dvojnog isticanja cijena, odnosno 5. rujna, otvorili jedan poseban komunikacijski kanal za te prijave, jer morate znati da smo mi, znači, osim prijava koje primamo putem udruga, putem medija, smo otvorili taj kanal, no nažalost, evo i danas sam provjerila da od 5. rujna do danas niti jedna prijava nije došla kroz projekta Tajni kupac. Zanimljivo, da. To očito pokazuje. Očito pokazuje da jednostavno udruge koje su dobile taj projekt nisu bile toliko aktivne u tom području podnošenja prijava. Mi smo dobili, ja ću vam reći, samo od nove godine preko 100 prijava potrošača koji su nam se obratili. I upravo te prijave potrošača su pokazale ono što naši prvi preliminarni rezultati pokazuju. Znači, najveći broj prijava odnosio se na uslužne djelatnosti, zatim na pekarske proizvode, potom na trgovinu drugih proizvoda i na usluge parkiranja. I upravo u tim sada sektorima možemo vidjeti da je došlo do značajnog porasta cijena neposredno prije uvođenja eura kao službene valute. Inspektori su stalno na terenu. Kakav je plan sad za ovih još 15 dana? Pojačane aktivnosti, koliko otprilike dnevno odrade inspektori posla? Ovako, na terenu vam je, mi smo intenzivirali te nadzore, znači upravo prvog radnog dana, 2. siječnja, i na terenu je svakodnevno preko 200 inspektora, 200 tržišnih i turističkih inspektora koji rade nadzore. Naravno da će se ti nadzori dalje jednakim intenzitetom obavljati, budući da smo danas dobili nove kontrolne mehanizme. Znači, mi smo inspekcijsko tijelo,
kao inspekcijsko tijelo smo u funkciji potrošača. Znači, naša uloga ovdje je nepristrano utvrditi stvarno činjenično stanje, utvrditi koji su razlozi povećanja cijena i sukladno tome poduzeti sve raspoložive mjere koje nam stoje na raspolaganju. Ja bih ovdje samo isto tako napomenula da Zakon o zaštiti potrošača, sjetit ćete se COVID kad smo provodili nadzore, kad smo imali marže do 400-500%, znate. I upravo je tada inspekcija odradila jedan ogroman posao sukladno svim onim zakonskim ovlastima Zakona o zaštiti potrošača. Htjela bih reći, svi smo mi potrošači i upravo kao što Zakon o zaštiti potrošača kaže, moramo gledati sa percepcije prosječnog potrošača. Prosječni potrošač je potrošač koji će, vjerujte, u ovakvoj situaciji razumno donositi odluke i prepoznati one pružatelje usluga koji nisu podizali cijene. Vrijeme će pokazati da će i potrošači sa svojom aktivnosti dovesti da tržište se polako regulira. Međutim, u ovoj trenutnoj situaciji u kojoj smo se zatekli, bez jakih kontrolnih mehanizama, kao što su sve inspekcije danas dobile ovlasti temeljem zakona, ne samo Državni inspektorat, nego sva druga nadzorna tijela, mi smo danas u funkciji zaštite potrošača. Naš primarni zadatak je ovdje kako zaštititi standard potrošača, jer očito prvi novogodišnji radni dan kad smo se probudili, nešto se dogodilo. Možemo li onda reći da je vlada i resorno ministarstvo doista su upregnuli sva moguća tijela da zaštite potrošača? Ja apsolutno slažem se sa svim tim mjerama koje su donijete, jer jednostavno bez takvih mjera postavlja se pitanje u sve one mjere koje je vlada Republike Hrvatske poduzela, vezano za energente, vezano za, sjetite se samo snižavanja stope PDV-a, ili tako, kada je došlo do snižavanja stope, značajnog snižavanja stope PDV-a, pa se postavlja pitanje je li inflacija jedini razlog ovakvog porasta cijena. Smatramo da naša uloga danas je nepristrana. Upravo kroz ove sve nadzore što smo radili, vjerujte, ova tri dana, htjeli smo sagledati bez prozivanja, htjeli smo sagledati kakva je situacija u uslužnim djelatnostima, u trgovinama, u širokoj lepezi proizvoda, da vidimo i mi ćemo nastaviti takav rad, ali naravno u sve one kontrolne mehanizme i mjere koje nam stoje na raspolaganju. Hoće li biti stupa srama? Pa što se tiče crnih lista, priča se o tome ponovno intenzivirala. Naravno, mi kao nadzorno tijelo ćemo sve naše rezultate nadzora dostaviti resornom ministarstvu i resorno ministarstvo će ocijeniti hoće li biti, kako kažete, skupa sada. Hvala vam za sada. Ostanite s nama jer želim s vama prokomentirati još jednu stvar. Idemo do naše Ivane Tomić. Ivana, očekivano da ove poruke danas koje su stigle su odjeknule i ima puno reakcija, prije svega Hrvatske udruge poslodavaca. Pa tako, evo, čula sam Gošu kad je rekla kako je sigurno da povećanje cijena nema isključivo veze s inflacijom, a iz Hrvatske udruge poslodavaca kažu da povećanje cijena nikako nije vezano uz euro. Oni su zadovoljni s ovim što je vlada danas predložila da se vraćaju cijene na 31.12. jer su uvjereni da do povećanja cijena u trgovačkim, odnosno u trgovini, nije došlo. Na konkretan upit predsjednik u sektora trgovine pri HUP-u o tome jesu li neke članice njihove organizacije podigle cijene, on je rekao ne, da nisu. Pa evo, predlažem da poslušamo taj cijeli ton. Gledajte, sigurno nije digla, može se dogoditi da je u trenutku snimanja cijene bio prelaz sa akcijskih na redovne cijene. To se može dogoditi. Zašto? Jer cijene u maloprodaji se mijenjaju praktično, ove akcijske cijene se mijenjaju na tjednoj razini. Vi ste ostalom iz medija, svi se reklamiramo preko vas i svjesni ste da svakog vikenda oglašavam nove cijene cirka svaki trgovački lanac oko 200 do 300 artikala. Moglo se dogoditi to, gledajte, mogle su se dogoditi softverske pogreške. Evo, reći ću, naš trgovački lanac, gdje sam ja direktor, mi smo prvi dan prodavali kruh po pola cijene. Zašto? Povukao je sustav krivi cijenik i kupci su navali kakva je bila cijena. Znači, greške su moguće, ali ono što smo tvrdili od početka, znači, nije bilo generalnog ozbiljnih poslovnih subjekata. Sigurno ne. Evo, dakle, zamolit ću vas samo za završni komentar ovog što smo čuli.
Pa završni komentar će biti takav da jednostavno trebamo intenzivirati svi naše aktivnosti. Ja tu pozivam i potrošače. Potrošači neka budu aktivni, neka prijavljuju sve one slučaje gdje smatraju da je došlo do povećanja cijena, jer potrošači su nama partneri. Ja želim ovdje poslati poruku da su nama svi partneri, i poslovni subjekti i potrošači. Ali moramo polaziti od standarda potrošača, moramo polaziti od košarice dnevnih usluga i proizvoda koje kupujemo. Cent po cent naći ćemo se u nezgodnoj situaciji. I upravo je zadatak sviju nas, potrošača da budu aktivni, trgovaca da budu fair, korektni i pošteni, a inspekcija da bude nepristrana. I da nepristrano obavi svoj posao i donese zaključke i poduzme sve mjere koje su potrebne. Najljepša hvala. Može, hvala vam. Idemo ponovno do Ivane. Ivana, želimo te pitati, ima još reakcija, naravno, osim ove iz Hrvatske udruge poslodavaca? Pa tako je, naravno, ima puno političkih reakcija, to smo čuli danas, odnosno ranije u Dnevniku, budući da je danas bilo održano i predsjedništvo Hrvatskog sabora. Naravno, razgovarali smo i s građanima, neki su nezadovoljni, neki su primijetili povećanje cijena, neki nisu primijetili povećanje cijena, kažu da ne obaziru posebnu pozornost na to. Neki kažu da su svjesni svega, ali da naprosto moraju ići u trgovine i kupovati ono što im je potrebno. Ali naravno, ima i pozitivnih primjera. Evo, baš mi je danas naša kolegica Nataša Božić rekla kako u njezinom kvartovskom kafiću je kava porasla, cijena kave je porasla, ali da je nekoliko metara dalje jedan drugi kafić na koji inače nije obraćala pozornosti, da je ondje vlasnik tog kafića zaokružio cijenu u eurima prema cijeni u kunama, tako da kaže, evo, da će ona odlaziti češće u taj kafić. To je isto, naravno, metoda nekih građana kako će se boriti protiv poskupljenja, a to je ostalo mi preporuka i guvernera HNB-a kada je rekao birajte one trgovce i one uslužne djelatnosti, odnosno ljude koji rade uslužnim djelatnostima gdje su vam pristupačnije cijene. A sada predlažem da pogledamo prilog kolegice Vesele Šegvić. Ona je sabrala sve dojmove i građana, ali i jednog obrtnika koji je doista pozitivan primjer ove cijele priče. Ja sam radio za okruživa tako da mi izađe manje. Vilimov obrt na ovoj lokaciji više od dva desetljeća i s guštom otvara vrata i u novoj godini. Za razliku od nekih, s uvođenjem eura svoju je uslugu pojeftinio. 20 komada fotografija prije su koštale 20 kuna ili 2,65 eura, a sada 11 lipa manje, odnosno 2 eura i 64 centa. Uopće mi je nepojmljivo da zaokružuje na više, jer znam u kojoj smo situaciji svi zajedno. Naravno da sam razočaran što čujem i vidim da veliki trgovački lanci pod pričom nekih zaokruživanja i onoga rade nešto što ne bi trebali raditi. Da to trgovci ne bi smjeli raditi i loviti u mutnome, obzirom da su i prije uvođenja eura podigli cijene, mišljenja je struka. Ovo što vlada potencira, to je za mene jedna vrst populizma, gdje vlada pokušava svaliti krivnju prije svega na trgovce, a zapravo prikriti neuspjehe ekonomskih politika u proteklim desetljećima zapravo. Potpuno se zanemaruju proizvođači, uvoznici, distributeri, svi oni dižu cijene, a na trgovcima koji su najizloženiji prema građanima, prema kupcima, se svalio sav bijes. Nakon prijetnje ministra Filipovića crnim listama iz udruženja trgovaca pri HGK pozdravljaju današnju odluku vlade da svi oni koji su povisili cijene protivno zakonu o uvođenju eura revidiraju maloprodajne cijene, tako da budu jednake onima koje su vrijedile 31. prosinca 2022. Na taj način će se pokazati da trgovci nisu prevaranti i lopovi. Mislim da svatko tko je stvarno iskoristio konverziju kune u euro da bi nešto ekstra zaradio, mora biti sankcioniran, ali ja sam uvjeren da takvih slučajeva neću reći neće uopće biti. Možda netko je odlučio nešto probati, ali ne vjerujem da će toga biti puno. Dio građana pozdravlja vladinu odluku vraćanja cijena na staro. Da, i to ne one od prije nove godine, nego malo ranije, jer budimo iskreni, najmanje pola godine oni dižu polako, svatko pomalo diže cijenu. O tome je trebalo misliti prije 30-ak i nešto godina. Ovo je tržište, možeš li platiti, kako ćeš platiti, priuštit ćeš si. Ako ne možeš platiti, ok,
okreni se i odi dalje. Što kažete, je li vlada napravila sve da ne bi došlo do poskupljenja isključivo zbog eura? Pa pogledajte brojke migracije naše, pa onda zaključite sami. Da vladina mjera neće polučiti neki veći rezultat, smatra ekonomski stručnjak. Mislim da će jako mali dio proizvoda morati biti vraćen, jer mislim da se više radi o incidentima nego o pravilu u ponašanju trgovaca. A ako se to i desi, prvi veljače nas čeka novi val poskupljenja, tako da je ovo jedna galama bez toga da će imati stvarni učinak. Iako ima lovaca u mutnom, to su pojedinci, smatra i Vilim. Nađu se jedan, dva kolege možda koji su izgubili busalu, ali nećemo onda cijele branše. Ne. Prema tome, mi smo za one koji rade krivo da ih se, ako treba javno, zašto ne, da pađu. U posljednja dva dana u 306 nadzora utvrđeno je 96 lovaca u mutnom. Obzirom na pritužbe i najavljene inspekcije, ta će brojka zasigurno porasti. Vesela Šegvić, N1. Predsjednik HUP-ovog sektora za trgovinu danas je rekao kako bi moglo doći do novih poskupljenja, jer su im neki dobavljači najavili poskupljenja od 1. veljače, no rekao je da će probati naći zajedničko rješenje, te da će se ta priča o poskupljenjima prolongirati sve do 31.3. do kada gospodarstvo uživa mjere koje im je vlada omogućila. A što se tiče ovog nadzora, odnosno nekih uputa koje je vlada danas objavila prema trgovinama i svim gospodarskim subjektima, tek treba vidjeti kako će se sve provoditi i na koji način će zapravo se utvrditi kakve su cijene bile prije 5 dana u trgovinama i uslužnim djelatnostima, kakve su danas. Treba tek vidjeti naravno i kako će i državni inspektorat i druge institucije provoditi taj nadzor, i to će svakako biti tema kojom ćemo se baviti u idućim danima. Upravo tako. Hvala ti puno, Ivana. Bila je ovo naša Ivana Tomić. 100.000 vjernika u Vatikanu ispratilo je posljednji put papu Benedikta XVI, kojeg je preminuo u dobi od 95 godina. Misu, zadušnicu i sprovodni obred predvodio je papa Franjo. Uz njega je bilo 120 kardinala, 400 biskupa i gotovo 4.000 svećenika. Među njima bili su i kardinali Josip Bozanić, nadbiskupi Želimir Puljić i Mate Uzinić, te biskupi Škvorčević i Huzjak. Uz vjernike iz Hrvatske su na ispraćaju bili ministrica kulture Nina Obuljen-Koržinek, ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman. Službeni pozivi upućeni su Italiji i njegovoj rodnoj Njemačkoj s obzirom na njegov status umirovljenog pape. Zbog nesvakidašnjeg događanja mjere osiguranja bile su izrazito velike. Iznad Vatikana je zatvoren zračni prostor. Sprovodni obred je prema željama pokojnog pape Ratzingera bio jednostavan. Oko 9 sati uz zvukove zvona koja su zvonila i u Hrvatskoj, Elije s njegovim tijelom izložen je na oltaru na Trgu Svetog Petra. Prolomio se i pljesak u znak poštovanja. Nakon mise zadušnice, lijes Benedikta XVI je vraćen u baziliku, a potom će biti prenesen u Vatikanske špilje, gdje će biti pokopan na istom mjestu u kriptama ispod bazilike Svetog Petra, gdje je papa Ivan Pavao II bio izvorno pokopan 2005. prije nego što je njegovo tijelo premješteno u kapelu u bazilici 2011. Saldamente legati alle ultime parole del Signore e alla testimonianza che marcò la sua vita, vogliamo come comunità ecclesiale seguire le sue orme e affidare il nostro fratello alle mani del Padre. Che queste mani di misericordia trovino la sua lampada accesa con l'olio del Vangelo che egli ha sparso e testimoniato durante la sua vita. Stravičan slučaj potresao je cijelu Hrvatsku. Sinoć je u Zagrebu ubijeno dijete, a počinitelj je 43-godišnji muškarac od ranije poznat policiji. Oštrim je predmetom napao svoju bivšu partnericu i njezino 1,5-godišnje dijete koje nije preživjelo posljedice zadobivenih ozljeda. Je li ovo još jedan slučaj u kojem je sustav zakazao, ostavljamo vama na prosudbu. Prilog Nataša Vidaković.
Strava u ulici na Zagrebačkoj Peščenici. Obiteljska svađa završila je kobno za 1,5-godišnje dijete koje je od zadobivenih ozljeda oštrim predmetom izgubilo borbu za život. Djetetova majka odvezena je u bolnicu s teškim ozljedama glave, a počinitelj je naposljetku presudio sam sebi bacivši se pred vozilo na Zagrebačkoj obilaznici. Susjedi i poznanici u šoku. Znači, katastrofa, stvarno, da ste vidjeli, to je horor bio. Kirom u glavu i to je to. I nju i dijete. Eto, sve sam čula, da. Hitnu. Sve, ja sam hitnu zvala, da. Teško. Kud smo susjed, kud smo kumom, kud smo sve. Ništa drugo. Svega mi je žao. Evo, prestrašno. Imam unučadi, samo se sjetim njih. Šta je došlo do toga, moramo mi, muž, žena se pogurat po tuća, dijete od godinu i pol, to je žalosno, to je stvarno žalosno, mene je pogodilo, evo ja sam u šoku, maltene, a ne poznam ljude. A nisam donu živa i ovam da pati se ovako neko, nisam ni zvala, ne mogu, sam se živa riješila. Oni koji su ih poznavali kažu da su bili sasvim obični, normalni ljudi. Poznavali ste ih? Je, poznavao sam da. A kažem, ja tu... Jesu li inače bili takvi nekakvi ekscesi kod njih? Pa nije uobičajeno, kažem, baš rijetko, ali kažem, to je više stvar droge, alkohola i takvih stvari. Kad se pomiješa, nažalost, dogodi se glupost. Liječnici u kliničkoj bolnici Dubrava nakon višesatne operacije bore se za majčin život. Operacija je prošla rutinski, radi se o teškoj kraniocerebralnoj ozljedi, sa mogućim teškim posljedicama, pa čak i smrtnim ishodom. Pacijentica trenutno nije pri svijesti, ona je sedirana, znači u komi, kako kažu da se mozak odmori od tako teške ozljede. Mi je stavimo u medicinsku komu, dakle pomoću lijekova, uspavamo bolesnicu, uspavamo mozak da bi smanjili potrošnju energije koju mozak inače troši. Ovaj teški zločin komentirala je državna tajnica i potvrdila da je obitelj bila u tretmanu Centra za socijalnu skrb. Obitelj je bila u tretmanu Centra za socijalnu skrb vezano uz prava i zakona o socijalnoj skrbi. Mi smo odmah po saznanju ovom tragičnom zločinu otvorili izvanredni upravni nadzor i o svim relevantnim informacijama po okončanju nadzora obavijestit ćemo javnost. Počinitelj je policiji već od ranije poznat. Uz prekršene prijave bio je prepraćen i u zatvoru. Imao je mjere zabrane približavanja i uspostave veze s bivšom partnericom, ali ona je trajala do ožujka 2021. Prestankom mjere opreza temeljem sudskog rješenja imao je pravo viđati dijete. Natrag godinu dana i više nemamo informacije, niti smo imali bilo kakva saznanja da je bilo nasilje u obitelji ili da su narušeni odnosi poradi čega bi mi kao policija trebali intervenirati u toj policiji, u obitelji. Je li počinitelj bio pod utjecajem alkohola ili opijata, pokazat će nalazi obdukcije koja je u tijeku. Nataša Vidaković, N1 Zagreb. Ostanite s nama, u nastavku dnevnika donosimo i ovo. Otkazana druga utrka Snježne kraljice, visoke temperature učinile svoje, uvjeta za utrku nije bilo. Ivica Dačić, potpredsjednik vlade Srbije, i ministar Grlić Radman sutra će popiti kavu. U lošim odnosima i nedostatku komunikacije između dvije zemlje, jedan susret na domjenku i kava postaju velika vijest. Delegacije hrvatske i srpske vlasti nakon dugo vremena susreće se na božićnom domjenku Srpskog narodnog vijeća u Zagrebu, a tome je prethodio i dolazak Tomislava Žigmanova koji je posjetio Banske dvore. Vanja Kranic. Kad ste ministar, imate novu frizuru. Dotjerati koliko god može, Tomislav Žigmanov želi i odnose Hrvatske i Srbije. Svjež iz Vatikana. Kao lider Hrvata u Vojvodini i ministar u vladi Ane Brnabić u Banskim dvorima s premijerom i ministrom vanjskih poslova, u prvom službenom posjetu zadržao se oko sat vremena. Njegov dolazak je iskorišten kako bismo razgovarali još jedan put o položaju Hrvata u Vojvodini. Prije toga Žigmanov i Milorad Pupovac potpisali su deklaraciju o suradnji i kažu inicirali susret hrvatskih i srpskih vlasti na božićnom prijemu Srpskog narodnog vijeća. Dvije godine nikakvog susreta nije bilo, a iz Beograda su dolazile razne žestoke poruke. Što se promijenilo? Ali mogu reći da je vjerojatno sazrela svijest onih koji su o tom odlučili, da ta vrsta generiranja procesa nema učinka kada je u pitanju okvir koji
se u političkim relacijama između dvije države očekuje. Je li se onda promijenilo možda i volja vezano za suradnju oko nestalih? To ćete, čini mi se, pitati osobu koja je više nadležna. Mislim da jeste. Bolje odnose s Hrvatskom naložio je Aleksandar Vučić, tvrdi Ivica Dačić, koji u petak stiže na domjenak u Zagreb. Nije ovdje bio gotovo 8 godina i sam je često svojim izjavama opterećivao odnose između dvije zemlje. Sada kaže, to što se misli različito ne znači da se ne može razgovarati. O tim pitanjima koje se tiču prošlosti treba da razgovaramo na jedan način, ali isto tako to je jedna korpa tih problema, drugi deo pitanja jeste pitanje sadašnjosti i budućnosti i traženja najmanjeg mogućeg zajedničkog imenitelja za naše buduće odnose. Na prijem Srpskog narodnog vijeća dolazi Andrej Plenković s ministrima, no osim susreta u istoj prostoriji, hoće li biti i kakvih razgovora? Milorad Pupovac kaže, on i Žigmanov učinili su sve da do toga dođe. Pripremili su i mjesto za razgovore u četiri oka i mjesto za kavu. Dolaze zato da se susretnu. I nema nikakve sumnje da će u ovom ili onom formatu, više ili manje formalnom, biti razgovora. Ja sam siguran da će to biti razgovori koji će biti važni. S Dačićem neće sjesti Andrej Plenković, no s njim bi mogao porazgovarati ministar vanjskih poslova. Popit ćemo sigurno kavu, pa to je na koncu, mi smo svi gosti sutra, kao što je kolega Žigmanov kazao. Naravno da razgovarati se mora i to je zapravo nužnost. Sva ona pitanja, otvorena pitanja, to su nestali, to je odšteta logoraša, to je vladavina prava. Vlada je ipak prilično oprezna, ne vjeruju automatski u iskazanu želju za odmrzavanjem odnosa. Pa treba će dosta vremena i snažnih poruka i konkretnih djela iz Srbije da bismo mi bili sigurni koje su njihove prave namjere. Dijalog je potreban, ali isto tako naslušali smo se u zadnjim mjesecima vrlo nekorektnih, neistinitih izjava koje su dolazile iz Beograda. Ako je ovo korak koji bi trebao ići u pozitivnom smjeru, ako je to promjena politike koja će doći iz Beograda, onda je to dobro. Unatoč retorici i brojnim problemima, Božo Kovačević misli da je posjet korak naprijed. Mislim da ne treba očekivati previše, ali s obzirom da je ovaj posjet manje spektakularan nego što je bio posjet predsjednika Vučića u vrijeme mandata predsjednice Kitarović, onda možemo očekivati više nego od tog spektakularnog posjeta. Poanta posjeta su ponovno pokretanje i nastavak razgovora u budućnosti. U aktualnim odnosima Srbije i Hrvatske to je pomak, ali zapravo prilično nisko postavljen cilj. Vanja Kranic, N1 Zagreb. Sezonske respiratorne infekcije napunile su hitne odjele bolnica. Hrvatskom haraju četiri opasnosti. Korona, gripa, RSV i streptokok koji povećavaju pritisak na zdravstveni sustav. Dvostruko je više zaraženih nego protekli tjedan. Lucija Ptičar. U nekim bolnicama obaraju se dnevni rekordi po broju pacijenata. Na hitnom prijemu Rebra dnevno prođe njih više od 400. Mi primamo sada tri puta više respiratornih zapravo pacijenata nego prije recimo mjesec dana. Znači brojke ljudi sa upalama pluća ili potrebom za liječenje kisikom, bez obzira šta bilo, koji uzročnik se utrostručio. Tako da je to, ne možemo reći da je baš situacija nije alarmantna, je. Nama je sigurno jako teško. Više nemamo prostora, mi više nemamo te ljude gdje pregledavati. Gripa je uzela zamaha. U Hrvatskoj je s prvim danom ove godine potvrđeno više od 4130 slučajeva. U klinične bolesti dr. Fran Mihaljević na bolničkom liječenju trenutačno je 16 pacijenata, a njih je 9 na respiratoru. To je samo pokazatelj koliko je gripa ozbiljna bolest uvijek bila i uvijek će biti. I u dječjoj klinici u Klajićevoj prava je gužva. Krajem 2022. u pedijatrijskom dijelu hitnog prijema u jednom danu pregledano je 172 djece. Zbog cijele situacije povećan je broj dežurnih timova. Naše kapacitete respiratornog odjela prepunjeni.
no međutim se organiziramo tako da popunjavamo onda na drugim odjelima, pa sva djeca koja imaju potrebu da se hospitaliziraju. Stručnjaci tvrde, situacija u bolnicama nije neočekivana, no lošoj zdravstvenoj slici na ruku ne idu i neobično visoke temperature za zimsko doba godine. Prije kad god bi došlo ono tjedan dana jakih hladnoća, znači ispod -5, -10, nakon toga bi se pročistilo i viroze bi polako nestale. Ovo sada su nam došle viroze i prije skijaških povratnika, tako da trajati će dosta dugo ako ne promrzne malo. Da bi se gripa što prije suzbila, liječnici građane pozivaju na cijepljenje. U ambulantama obiteljske medicine pak napominju, ostali smo kratkih rukava jer cijepiva nemamo. Danas sam pokušala nabaviti dodatne doze jer sada imam ponovo jako puno upita za cijepljenje, međutim u lokalnom epidemiološkom zavodu su rekli da nemaju više za distribuciju. Tako da ljude šaljem sada direktno na Štampar da se tamo cijepe. Nakon javljanja N1 televizije iz nastavnog zavoda Andrija Štampar potvrđeno je da će doktorici Šakić se dostaviti nove doze cijepiva. Epidemiolozi pak ističu da je zbog nedostatka cijepiva došlo nesporazumom jer HZJZ prije sezone gripe naručio je 600.000 doza. Mi imamo samo na centralnom skladištu još nedistribuirano 150.000 doza cijepiva protiv gripe. Koji god liječnik obiteljske medicine ili pedijatar cijepio treba, samo ga treba naručiti. HZZ upozorava da će u idućem razdoblju pritisak gripe biti jači. Zato štititi se trebaju svi. I to barem mjerama koje uvijek vrijede. A to su pranje ruku i prozračivanje prostorija. Lucija Ptičar, N1, Zagreb. Drama u američkom kongresu se nastavlja. Još uvijek nije izabran predsjednik zastupničkog doma jer se republikanci koji imaju većinu ne mogu međusobno dogovoriti. Republikanac Kevin McCarthy ni u šestoj rundi glasovanja nije dobio potrebnu većinu od 218 glasova. 20 republikanskih zastupnika, takozvanih tvrdolinijaša, nije mu dalo svoj glas. A sve dok se ne izabere nasljednik Nancy Pelosi, zastupnički dom je paraliziran i ne može nastaviti s radom. Ovo je prvi put u 100 godina da se predsjednik nije izabrao na prvom glasovanju koje je počelo prekjučer. No member elect having received a majority of the whole number of votes cast, a speaker has not been elected. Move that we adjourn until noon tomorrow. I think Kevin McCarthy is the right guy to lead us. I really do, or I wouldn't be standing up here giving this speech. I came in with Kevin. We came in the same time 16 years ago. We haven't always agreed on everything, but I like his fight, I like his tenacity, and I like that, I remember Kevin told me, I actually wrote about this in a book. I remember Kevin told me, he said, when the toughest times of life are when you get knocked down, the question is, can you come back? And I've always seen him be able to do that. Američki predsjednik Joe Biden komentirao je kaos u američkom kongresu uoči svog putovanja u Kentucky. Rekao je da se nada da će se zastupnici sabrati jer se borba za predsjedničku poziciju loše odražava za zemlju. It's embarrassing for the country. I mean, literally, I'm not making a part of this reality that, you know, to be able to have a Congress that can't function is just embarrassing. We're the greatest nation in the world. How can that be? Francuski predsjednik Emmanuel Macron obećao je ukrajinskom čelniku Zelenskom da će se njegova vlada postati laka borbena oklopna vozila kao pomoć u ratu protiv Rusije. A razmatra se i slanje američkih oklopnih vozila kao još jedan dio paketa pomoći Ukrajini, što je potvrdio predsjednik SAD-a Biden. Kao signal da neće odustati od specijalne vojne operacije u Ukrajini, kako je naziva, Vladimir Putin pohvalio se fregatom koju je poslao u Atlantski ocean, a koja je naoružana hipersoničnim krstarećim projektilima Cirkon. Rusko ministarstvo obrane objavilo je snimku fregate. Glavni tajnik NATO-a Jens Stoltenberg upozorio je da bi bilo opasno podcijeniti rusku vojnu moć. Ukrajinske styrker har påført russiske styrker store tap. Men det vi samtidig ser, det at russerne har mobilisert mye nye soldater, rundt 200.000 mann. At de har vist en stor vilje til å tåle tap og lidelse. At de nå gjør et stort arbeid for å skaffe mer ammunisjon, mer materiell. Og mest av alt har vi ingen indikasjon på at president Putin har endret sine planer og sine mål i Ukraina.
Så det farlig å undervurdere Russland. A ruski predsjednik Putin zapovjedio je primirje u Ukrajini koje će trajati dan i pol. Primirje priopćio je Kreml. Putin zapovjedio kako bi se obilježio Božić koji pravoslavni vjernici slave u subotu. Ukrajinci pak misle da je riječ o zamci. Zbog visokih temperatura i vjetra današnja utrka Snježne kraljice otkazana, kratko se priopćenjem oglasio FIS. Podsjetimo, proteklih je dana bilo upitno hoće li se zbog visokih temperatura utrka održati, a jučer čak 21 skijašica, od njih 63, odustala je upravo zbog loše staze. A turistička sezona na BiH planinama bar za sada je propala. Umjesto snijega na stazi blato, umjesto zimskih jakni, turisti u prslucima. Prvi čovjek turističke organizacije kantona Sarajevo nije izgubio nadu. Vjeruje da će snijeg pasti, traži produženje praznika, ali savjet, prestanite pušiti i piti. Umjesto u snijegu, freze za ravnanje staza u blatu. Žičare zaustavljene, a na stazama tragovi pokušaja osnježavanja. Ovako danas izgleda Bjelašnica. Skijaša nema, tek po neki razočarani posjetilac. Došao sam na odmor, živim ovdje i već dvije i po nedelje nema snijega, očekujemo ga svaki dan i moramo nazad, ali nema snijega. Prošle godine sam bio na Bjelašnici, dočekao sam novu godinu. Stazu se spustajući sa skijama i u novu godinu smo ušli u vatromet. I zato sam se odlučio da ove godine hoću da što duže ostanem i da što više vremena ovdje provedem. Nema snijega, ali eto ipak je lijepo, lijepo je vrijeme, imamo proljeće sad umjesto zime. Ja volio da je sada snijeg, mislim najviše volim da skijam. Baš je čudno što je sada ovakvo vrijeme. Baš je tople, ja sam sada u prsluku umjesto da sam u jakni zimskoj, uopće nije hladno. I mislim da nije ovo dobro jer će se onda promijeniti. Tek će u februar možda pas snijeg i sve se onda mijenja. Iako sezona propada, direktor turističke organizacije kantona Sarajevo ima nekoliko prijedloga da se raspust prilagodi vremenskim prilikama, ali i savjet za roditelje. Da li nešto da uradimo u izmjenama zimskog raspusta, da sada djeca koje mogu priuštiti onaj odlazak i roditelji na olimpijske planine, da napravimo neki raspored koji može odgovarati vremenskim prilikama. Ja bih samo apelirao roditeljima, većina njih su pušači i konzumiraju alkohol. Da jedan mjesec ostave... A kako mi sad znate da su većina pušači pa većina i konzumiraju alkohol? Pa, to je malo... Pa je od 50% sigurno. Malo su teške riječi. Nek, nisu teške. Nek samo ostave cigarete i alkohol i nek svoje djece investiraju 300 km za skijanje. Kakvo je sada stanje i da se obroka odreknu, djeca ne bi imala gdje skijeti. A ovako je izgledalo prošle godine. Aleksandra Toljuružić, N1, Sarajevo. Nastavlja se neobično toplo vrijeme, no vikend donosi na oblačenje, a čini se da bi napokon moglo i malo zahladnjati, doduše tek u novom tjednu. Detalje donosi Teja Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji, nastavlja se proljeće usred zime, temperature su rekordno visoke. U skladu s tim, priroda se budi, ovo su prizori iz Gradišta na istoku zemlje, a nije ovako samo na istoku zemlje, ja bih rekla da je ovako diljem zemlje. Proljeće usred zime, eto tome svjedočimo posljednjih dana, nema naznaka niti nekom jačem ugrizu zime. Ipak, što se same situacije tiče, treba reći da se sjeverniji od naših krajeva premješta jedan oslabljeni frontalni poremećaj, on je vidljivi na ovoj animaciji i za mene tako da situacija ipak nije posve stabilna. Kako će se razvijati idućih sati? Pa bit će kao i do sad promjenjivo. I tijekom idućih sati i tijekom nadolazeće noći koja će ipak biti uglavnom suha. Što se petka tiče, dakle sutrašnjeg dana, počet će isto tako uglavnom suho i pretežno sunčano, no treba računati na pojavu magle koja se lokalno može i dulje zadržavati. Ovo osobito vrijedi dakle za kontinentalne predjele i to za područja uz rijeke i po kotlinama. Kao što sam rekla, u većini predjela ipak sutra pretežno sunčano, uz većinom slab vjetar. Što se temperatura tiče, niti ovdje nema neke značajnije promjene. Što se tiče ovih noćnih i jutarnjih vrijednosti, uglavnom od minus 1 do 4 na kontinentu, duž obale Jadrana od 5 do 10,
a niti sutrašnje vrijednosti ne donose nekakvu značajniju promjenu. Uglavnom će biti, vidimo, posvuda više od 10 pa do najviše 17, 18, dakle i dalje više od prosjeka za ovo doba godine. U sličnom tonu, više proljetnom nego zimskom, nastavljamo idućih dana. U danima vikenda, osobito u drugom dijelu nedjelje, stiže na oblačenje s kišom, pljuskovima, moguće i grmljavinom, a onda u novom tjednu slijedi i prodor hladnijeg zraka. Vidimo u skladu s tim i nešto niže temperaturne vrijednosti. Doduše, kao što sam rekla, neće to biti neki jači ugriz zime. Čisto će nas zima podsjetiti da je kalendarski i dalje tu. Slično vrijedi i za obalu Jadrana. I ovdje u danima vikenda stiže kiša koja bi mogla biti osobito na prijelazu s nedjelje na ponedjeljak i tijekom ponedjeljka lokalno obilnija duž obale Jadrana. Dakle, mogu to biti izraženiji pljuskovi praćeni grmljavinom i ovdje onda u novom tjednu malo manje toplo. Dnevnik je gotov. Sve vijesti koje ste propustili, kao što vidite, možete vidjeti na našem portalu, pa tako i Gošu iz večerašnjeg dnevnika, koja je rekla puno toga zanimljivog. A ja vam želim ugodan nastavak večeri uz naš Newsnight. Doviđenja.